Poslije demokratskih izbora i konstituiranja više stranačkog sabora počela izmjena mnogih zakona u Republici Hrvatskoj, kako bi se uklonili stari sustavi i dotadašnja socijalistička obilježja. U tom slijedu Hrvatski sabor 21. prosinca 1990. donio i zakon o državnom grbu, zastavi i himni, dan prije prihvaćanja prvog demokratskog ustava. Tim zakonom opisane su i zastava te lenta predsjednika Republike. Hrvatski grb imao je osnovu u povijesnom grbu u obliku štita, dvostruko podijeljenog, vodoravno i okomito u 25 crvenih i bijelih polja. Iznad štita nalazi se kruna s 5 malih štitova na kojima su najstariji poznati grb Hrvatske te grbovi Dubrovačke Republike, Dalmacije, Istre i Slavonije. Tako je nakon 70-ljeća uporabu ponovno ušao drevni hrvatski grb koji se upotrebljavao još od početka 16. stoljeća. Nova hrvatska zastava i dalje se sastojala od tri boje, crvene, bijele i plave, no umjesto zvijezde petokrake dobila je u sredini novi grb. Takvu trobojnicu uveo je u upotrebu ban Josip Jelačić tijekom revolucionarne 1848. godine. Jedinstvena zastava iz početka imala samo dvije boje iz grba, crvenu i bijelu, a poslije je dodana i plava boja iz grba Slavonije. Usto, na zastavi su se tada nalazili grbovi kraljevina Hrvatske, Dalmacije i Slavonije, a ponekada im se pridodavao i grb Velike Ilirije. Prema novom zakonu za državnu himnu određen je poznati napjev iz vremena hrvatskog preporoda, Lijepa naša domovina, za koji je tekst napisao Antun Mihanović, a glazbu Josip Runjanin. Malu izmjenu svi su pozdravili, napokon je spomenuto i naše sinje more.